Na početku želim jasno istaknuti da je SDP protiv vladinog prijedloga mirovinske reforme zato što će po vladinom prijedlogu građani raditi dulje, primati manje i u mirovini živjeti još teže. Takozvana mirovinska reforma koju ministar preko plaćenih oglasa reklamira je čista obmana. To vide i sindikati i vide sasvim dovoljan broj prosječno informiranih građana. U čemu se ta obmana sastoji? Njihov je pravi, prvi, jedini i istinski cilj smanjiti mirovine i to sadašnjim, ali i budućim umirovljenicima. Vlada i Pavić, te naši građani, jedino i isključivo spominju u kontekstu brojki, troškova, izdataka. Oni lamentiraju o troškovima, visokim izdacima za mirovine, deficitu u mirovinskom fondu, izdvajanjima iz proračuna i uporno Plenković i Pavić izračunavaju koliko će još godina živjeti naši umirovljenici i koliko će nas to još koštati. Umirovljenici nisu i ne smiju biti trošak kao što to ističe ministar Pavić. Podsjetit ću, za nas u SDP-u i za sve koji normalno i ljudski razmišljaju, ako hoćete humano, mirovina nije socijalna pomoć, ni milostinja, ni nečije darivanje. Krenut ću sa preko 600.000 umirovljenika koji imaju mirovinu ispod praga siromaštva. Prosječna mirovina u Hrvatskoj od 2400 kuna je ispod 40% prosječne plaće i jedna je od najnižih u EU i u svijetu. I taj podatak stalno pada. HDZ-ova mirovinska reforma uopće se ne bavi sa 1,2 milijuna sadašnjih umirovljenika u Hrvatskoj. I ključno pitanje za održivost mirovinskog sustava, socijalnu održivost i prije svega dostojanstvo svih umirovljenika koji žive u Hrvatskoj je kako povećati postojeće socijalno neodržive mirovine.